nama u društvu danas Framiljenko Stojić. Framika, pozdravljamo vas i zahvaljujemo na dobrodošlici ovdje ispred samostana u Širokom Brijegu. Povod je naravno obilježavanje pred nama četvrti dani pobijenih hercegovačkih Franjevaca. Pa evo za sam uvod, što nam možete ukratko reći što se tiče samog programa, kakav je ove godine, što nas sve očekuje? Program počinje uobičajeno 4. veljače, traje 4 dana, prva su 3 dana posebna, a ova zadnji dan, sama obljetnica, je opet posebna. Kroz prva 3 dana najprije ćemo imati u 17.30 krunicu, nakon toga je sveta misa 18 sati, i onda u četvrtak ćemo imati poslije svete mise isto tako klanjanje. Za vrijeme ova prva 3 dana propovijedat će, predvodit će svetu misu fra Marko Išegović. On je odgojitelj bogoslova u Franjevačkoj provinciji Bosna na Srebrena i ujedno je glavni urednik časopisa Svjetlo riječ. Kroz ova prva 3 dana isto tako ćemo podijeliti nagrade onima koji su ih dobili na nagradnom natječaju na temu pobijeni hercegovački Franjevci. To su uzrasti djeca, mladež i odrasli. Prvi dan su djeca, drugi znači mladež, treći dan su odrasli. Ono što bi još kroz ova 3 dana trebalo spomenuti je to da ćemo 5. veljače ovdje u središtu Širokog Brijega, dolje ispred onoga križa, položiti cvijeće, zapaliti svijeće, pomoliti se za sve pobijene, jer to su dani, to je dan sjećanja na pobijene Franjevce i Pug, što ga je prije 2 godine općinsko vijeće proglasilo. I sam dan obljetnice običajno počinje, znači u 16 sati, najprije ćemo ići u procesiji dolje do našeg ratnog skloništa, tu ćemo se pomoliti za njih 12 koji su tu ubijeni i potom zapaljeni, nakon toga se u procesiji ide ovdje do samostanske crkve, zaustavit ćemo se tu kod groba, trenutno su 22 tu pokopana, pomolit se, nakon toga počinje sveta misa i na kraju svete mise bit će pokop dvojice Franjevaca koje smo pronašli u zadnje vrijeme, to su fra Martin Sokta i fra Slobodan Lomčar. Inače, samo obljetnicu običajno predvodi i na njoj propovjeda naš provincijal, trenutno je to sada fra Miljenko Šteko. Dobro, evo da vas pitam, znači ovo je 69. obljetnica pogibije hercegovačkih Franjevaca, njih 66. Četvrta je godina kako je vicepostulatura pokrenula ovaj događaj. Jasan je bio cilj i samog tog naziva, koji je cilj. Jeste li zadovoljni kako se kroz ove 4 godine sve to odvijalo i općenito što nam ukratko možete kazati o samom radu vicepostulature? A naravno da sam zadovoljan, jer ako se sjećate kad je bio onaj veliki snijeg, kad je snijeg jednostavno zaustavio život ovdje na Širokom Brijegu. Čitav život je jednostavno zaustavio. Toga dana, prvoga dana koji je bio ujedno i najkritičniji, bilo je negdje oko 80 ljudi ovdje u crkvi. To znači da ljudi su stvarno dolazili, da žele doći, a evo prošle godine je crkva bila prepuna. Rad u vicepostulaturi se odvija svojim tijekom. Mi dalje nastavimo pronaći što više naših pobijenih fratara. Trenutno smo, evo, s ovima što ćemo ih pokopati ovdje, trenutno znamo, znači, za posljednje mjesto pokopa njih 33, a to je, znači, točno pola. Bit će, istina, malo sada teže, jer nemamo baš više informacija, puno, imamo još nekoliko mjesta pregledati, ali hvala Bogu, činimo što se može činiti. Isto vrijeme skupljamo i dokumente, skupljamo svjedočanstva o tom vremenu i onda ćemo to uputiti u proceduru i nadamo se jednoga dana da će ih crkva proglasiti s mučenicima, odnosno blaženima i svetima. Dakle, uglavnom nastavlja se na svim tim aktivnostima. Bez daljnjega i neprestano na jedan način i širimo. To znači, evo, i izdajemo ovaj časopis Stopama pobjednika koji redovno izlazi, koji se pojavio, hvala Bogu, u zadnje vrijeme i na kioscima. Zatim izdajemo i razne knjige. Isto tako imamo, sudjelujemo u izdavanju i video priloga, odnosno video filmova, dokumentarnih
jednostavno radimo, dajemo sve od sebe da ta istina se pronađe, odnosno da iziđe na vidjelo onakva kakva ona jest, a ne kako oni su nam je prikazivali kroz 45 godina. Bez obzira, kažem, kako ona bila. Sigurno, evo ove godine vas je vrijeme zasigurno poslužilo, prekrasan jedan dan, rekao bi se pravo proljeće ovdje u Širokom Brijegu, pa je zaočekivati da će i veliki broj vjernika, što je Širokog Brijega, što je iz ostalih mjesta ovdje u Hercegovini, pohrliti, prisustvovati svim tim događajima i na neki način zasigurno uveličati sam događaj četvrte obljetnice, znači obilježavanja pogibije hercegovačkih hranovnica. Ja se nadam da će nas vrijeme poslužiti, a isto tako se nadam da će i svi oni koji imaju ovdje radnje na Širokom Brijegu i u okolini, da će vlasnici tih radnji, da će ih zatvoriti kao što smo pozvali onom proglasu dana sjećanja na pobjene Franjevce i Puk, tako da svi djelatnici, a i sami vlasnici, da mogu barem na obljetnicu doći ovdje i da se možemo pomoliti ne samo za pobjene hercegovačke Franjevce, nego za sve one koji su ubijeni i odavde sa Širokog Brijega i iz čitavog hrvatskog naroda. Jer mi znamo, evo, uzmemo samo Hercegovinu, svaki je deseti ubijen. To je zaista previše. Znači, svaka obitelj, može se reći, imala je nekoga tko je ubijen u tome vremenu. I to ne smijemo zaboravljati, nego na to vrijeme trebamo biti ponosni, jer smo sačuvali i kroz čitavo ovo vrijeme i svoju narodnu svijest i svoju katoličku vjeru. Dakako, samim time događaj zaslužuje da bude na dostojanstven način obilježen. Mi vam još jednom zahvaljujemo na dobrodošlici i želimo što više sreće u daljem radu vicepostulature i da se i ovi preostali poginuli hercegovački Franjevci pronađu njihove kosti i naravno na jedan dostojanstven način njih otpremi u vječna počivališta. Hvala vama.